Želite li vidjeti top 10 najboljih igra za psa koje ga čine sretnijim? Igre za pse su zabavne, ali izuzetno korisne za vašeg psića. Zašto? Kroz igru potiče se inovativnost i kreativnost psa. Psi uče kako komunicirati, psi uče pravila ponašanja i psi troše energiju. Ono najbitnije je da psi obožavaju provoditi vrijeme s vlasnicima i to ih čini sretnijima. Slijedi lista top 10 najboljih igra za pse koje ih čine sretnijima. Na 10. mjestu liste nalazi se igra lovljenje mjehurića. Igra lovljenja mjehurića je vrlo jednostavna i lagano je psa naučiti pravila igre. Dakle, kada su mjehurići u zraku, pas ih treba dohvatiti prije nego padnu na tlo. Kako potaknuti psa da lovi mjehuriće? Ispočetka lovite vi nekoliko mjehurića kako biste pokazali psu da su bezazleni. Također, nemojte na početku napraviti puno mjehurića kako se pas ne bi prestrašio. Napravite ih nekoliko, 1 do 3. Ovo je vrlo jednostavna igra koju možete igrati sa psom vani ili u kući. Ipak, pripazite na tekućinu koju koristite za izradu mjehurića. Pogledajte kako vaš pas reagira na nju. Također pripazite da ne koristite neku supstancu koja je toksična za pse i koja smeta psima za oči. Kao posljednji savjet, preporučujem da na kraju obrišete lice psa. Mnogi psići obožavaju ovu igru. Jeste li spremni pokušati? Na 9. mjestu liste nalazi se igra skrivača. Još jedna igra koja će potaknuti vašeg ljubimca da koristi svoj omiljeni osjet mirisa jest igra skrivača. Ono što je potrebno za ovu igru jest naučiti psa da čeka te da dođe na poziv. Dakle, recite psu da čeka. Dok pas čeka, vi se sakrite i tada pozovite psa. Kada vas pronađe, obvezno ga nagradite. Bez obzira na težinu, psima će uvijek biti zabavno kada vas pronađu i kada dobiju nagradu. Igru skrivač možete igrati u kući i na otvorenom. Na 8. mjestu liste nalazi se igra kopanja. Neki psi obožavaju kopati i ako ne želite da vam kopaju po dvorištu, dobra ideja je da napravite kutiju za kopanje. U kutiju stavite mekanu zemlju te potaknite psića da kopa u toj kutiji. Kako učiniti kopanje privlačnijim? Kako biste dodatno povećali želju vašeg psa da kopa u području koje ste odredili za njega, zakopajte mu kosti u igračku, ali neka pas gleda. Kada pas iskopa kosti u igračku, obvezno ga nagradite. Na 7. mjestu liste nalazi se igre hodanja i trčanja. Vrlo jednostavan način, posebno za početnike, da izmore svog kućnog ljubimca jest hodanje i trčanje. Na početku je dobro koristiti uzicu kako biste mogli koordinirati psa. Kada vi hodate i on hoda, a kada ubrzate počet će trčati. Ako posjedujete energičnog psa, tada vam je trčanje neophodna vježba kojom ćete izmoriti psa, učiniti ga sretnijim i spriječiti ga da bude destruktivan. Trčanje s vama ili drugim psima psu je jedna od najboljih aktivnosti. Na 6. mjestu liste nalazi se igra bacanja loptice. Jedna od najpopularnijih igra za pse je bacanje loptice. Dakle, kada bacite lopticu, pas je mora dohvatiti i vratiti. Pretpostavka je da ste već naučili psa da dođe i pusti stvar. Ovo su jedne od osnovnih naredaba i potrebne su kako biste dozvolili psa da dođe nakon hvatanja loptice te da pusti lopticu. Je li ova igra zabavna psima? Ova igra uveseljava pse diljem svijeta i često će pas nakon nekog vremena sam uzeti lopticu i donijeti je vama. Zvuči dobro, zar ne? Naravno, ono što želi je da ju bacite kako bi on ponovno donio. Dakle, svakako pokušajte igrati igru bacanja loptice sa svojim kućnim ljubimcem. Sljedeća igra je samo nadogradnja igre bacanja loptice. Na 5. mjestu liste nalazi se vodena igra bacanja igračaka. Ako živite blizu mora, idete na odmor ili pak imate bazen, tada svakako preporučujem vodenu igru bacanja igračke. Jedino na što je potrebno pripaziti jest igračka, odnosno hoće li igračka potonuti. Najbolje igračke su loptice koje ne tonu. Psi ih obožavaju i vrlo rado će potrčati i plivati kako bi ih dohvatili. Dakle, ako ste u prilici, isprobajte ovu igru sa svojim psom. Na 4. mjestu liste nalazi se igra lov na blago. Vrlo popularna igra u svijetu jest lov na blago. Ovo je odlična kućna igra za pse gdje su vam jedino potrebne poslastice. Lov na blago naravno podrazumijeva da sakrijete poslastice po kući. Čak i kada niste u blizini ili kada napuštate kuću, dobra metoda da zabavite psa je da mu sakrijete poslastice koje će on tražiti dok vi niste u blizini. Zašto psi obožavaju igru lov na blago?
Psi imaju jako dobar osjet njuha i prirodno im je da njuškaju uoko kada su vani. Novi mirisi koje pronalaze pomažu stimulirati vašeg psa i zato je super dopustiti psu da ponekad pronjuška uokolo tijekom šetnje. Igra u off na blago pruža psima zabavnu mogućnost njima omiljenog njuškanja. Sada su jedne top 3 najbolje igre za pse, spremni? Na trećem mjestu liste najboljih igra za psa nalazi se igra potezanja konopa. Igra potezanja konopa je vrlo zabavna za pse i vaš psić može igrati s vama ili pak drugim psom. Što je potrebno za igru potezanja konopa? Konopi za pse ili popularno zvana tug of war igračka za pse je vrlo jeftina i dostupna u prodavonicama za pse, a također možete je napraviti od starije majice koju ne koristite. Potrebno je samo ispasti igračku u obliku konopa koju psi neće moći lagano rastrgati. Koja pravila trebate postaviti za igru potezanja konopa? Prvo, vi započinjete igru s naredbom. Drugo, kada zubi psa dodirnu vašu kožu, kažete ne i prekinite igru. I treće, naučite psa da pusti igračku i kada kažete pusti, pas ju mora pustiti. Ono što bi vas još moglo zanimati jest hoće li puštenje psu učiniti ga agresivnijim i dominantnijim? Kratak odgovor je da neće. Ako popustite ponekad psu, tada ćete još više zaintrigirati psa i dati mu do znanja da je u vašem društvu zabavno i dobro. Dakle, igra potezanja konopa je dobra i prije svega zabavna. Na drugom mjestu liste najboljih igra za psa nalazi se igra frisbee. Vjerujem da svatko od vas zna pravila za ovu igru. Dakle, potrebna je frisbee igračka za pse koju bacite i pas je mora dohvatiti i donijeti vama. Zašto je frisbee igra dobra za psa? Ova igra zadovoljava pseću potrebu lova za plijenom. Također je izuzetno zabavna i iscrpljuje jako vašeg psa. Ova igra je naprednija vrsta igre bacanja loptice. Kako biste potaknuli psa da lovi frisbee, bacite ga na kraće udaljenosti te izbjegnite bacanje igračke u psa. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete koja je najbolja igra za psa. Najbolja igra za pse je igra potjere. Psi obožavaju loviti. Postoje posebne igračke poput štapa s dodatkom mužeta i loptice ili čvršćeg dijela na kraju. Pomoću štapa vi lagano možete vrtiti užetom, a psi će ga pokušati uloviti. Ove igre zadovoljavaju pseći predatorski nagon. Naime, svi psi, a lovački pogotovo, obožavaju uloviti. Igra potjere će na modern i zabavan način zadovoljiti ovaj pseći instinkt. Također, naglo ubrzavanje i skakanje u lijevo desno će brzo izmoriti psa. Bilo da se radi o improviziranoj igrački ili pak kupljenoj, igra potjera je pogodna za sve pse i vlasnici pasa diljem svijeta navode kako njihovi psi obožavaju ovu igru. Zašto se ova igra nalazi na prvom mjestu? Za igranje igre potjere nije potrebna nikakva prethodna dresura. Vrlo je jednostavna i zabavna te ju svatko može igrati sa svojim psom. Jeste li spremni isprobati je? Dakle, igre su ne samo zabavne, već i neophodne za optimalan razvoj psa. Odvojite malo vremena za svoje kućne ljubimce i učinite ih sretnijima kroz igru. Ako znate za još neke igre za pse koje sam izostavio u videu, a čine vaše pse sretnijima, svakako vas pozivam da ih podijelite sa svim ljubiteljima životinja kao komentar u opisu. Također, svi savjeti su dobrodošli. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najpametnijih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!